Sen ne mors komudun? Desanka Maksimović. Igrala se neka djevojčica na morskoj obali, pa izgubi zlatan prsten, koji joj je od majke ostao. To se desilo u trenutku kada je htjela da zahvati vode u šake. Nestašni obalski talas joj je skinuo prsten sa ruke i odnio ga u morske dubine. Sirota djevojčica nije znala šta da radi, pa kroz plač stade moliti talas da joj ga vrati. Ali je on već otišao sa obale u nepovrat. Njen plač čuo stari morski jež, koji se igrao u pijesku na obali, pa mu se sažali, te se brzo kao lopta otkotrlja na morsko dno da potraži prsten. Prvo svrati u crveni grad korala. I tamo su se dizali visoki koralni dvorci, koji nisu ličili na naše kuće, već na žbunove i drveće. U svakom rumenom koralnom listiću, kao u sobici, živio je po jedan mali stanovnik toga grada. Morski jež im javi da je djevojčica izgubila zlatan prsten i zamoli ih da mu ga donesu, ako u njihovu zemlju zaluta. Posle toga jež se vrati u zemlju sunđera, koja je također ležela na morskom dnu. Kao raznobojna gnijezda stajali su sunđeri pričvršćeni za stijenje morskog dna. I iz svake šupljine je virio po jedan sićušni stanovnik, radoznalo posmatrajući prolaznika. Jež i njih zamoli da potraže tu zlatnu stvarčicu dragoj djevojčici. Idući tako, u zemlji gdje su živjele morske sase, pola životinjica, pola cvjetovi. Glave i tijela ličili su im na cvjetove poljske sase i hranili su se kao i ostale životinje, manjim životinjicama, crvima i ribicama. Ali morski jež bio je vrlo jak, zato je bez bojazni išao kroz njihovu zemlju. U njima reče o izgubljenom prstenju, pa pođe dalje. Na basa poklonu zavičaj morskih paukova. Tamo je bilo vrlo lijepo. Svaki morski pauk nosio je na leđima po jedan mali vrt, u kome su opet živjele druge životinjice. Zato se u njihovom zavičaju činilo kao da po morskom dnu šetaju i cvjetovi i trake. Kad čuše paukovi da je djevojčica izgubila prsten, odmah se razmišlja da ga traže. Jež je još prošao kroz raskošna predgrađa morskih zvijezda, pa svrati najzad u domovi školjki. Tamo je vladala velika tišina, kao u najdubljim našim šumama. Zatvorene u svojim knjižastim kućama, školjke su vrijedno pravile bise. U ulici se nije moglo vidjeti žive duše. Tek je na viku ježevu poneka otvorila vrata i opet ih brzo zatvorila. Dobri ježić je i njih zamolio da potraže po svojim kućama i radionicama, nije li možda prsten tamo upao. Tako je za tren oka sav šareni svijet, što živi na morskom dnu, pošao da traži izgubljenu stvar. Korali su pretražili cijel svijet, cijel svoj rumeni grad, svaku uličicu u njemu, ali prsten nisu mogli naći. Sunđeri su ispirali vodom svaku pukotinicu po svojim kućama, ali od prstena ni traga. I školjke su zavirile u svaku kutiju, gdje su čuvale biser, u svaku sobu, ali ništa. Morske sase, kao kakve princeze, posjedale su u svoja kola u koja su bili upregnuti rakovi i razmilele se kroz zelene prijedjele vode tražeći ga. Ovo putovanje, razumije se, nije bilo lako jer su svaki čas nailazili neprijatelji, proždrljivi morski razbojnici, ali one su ipak išle nazad, naprijed, jer im je bilo žao djevojčice. I već su svi bili izgubili nadu,
kad jedna mala ljubičasta sasa ugleda gdje se nešto svijetli u vrtiću starog pauka s kojim se srete. Ona mu reče umiljato: "Molim te, stari, stani malo. Čini mi se da u vrtu koji nosiš na leđima vidim izgubljeni zlatni predmet." A stari morski pauk se nasmija: "Ha, ha, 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 pa ja sam pošao da ga tražim," reče on. "To je zbilja vrlo smešno, ako ga nosim na leđima i ne sluteći to." Sasa siđe sa kola, popne se u vrt na paukovim leđima i zbilja nađe prsten gdje se zapleo neku grančicu. Od radosti ona postade sva rumena, brzo opet sjede u svoja kola i zahvalivši starom pauku odjuri ježu. A on kao munja hitro polete na obalu, gdje je sva uplakana djevojčica opet sjedjela. Polako, da ona ne primijeti, ostavi pronađenu stvar kraj njene ruke na pijesak i vrati se u morske dubine. Tek on ode, a djevojčica ugleda opet svoj izgubljeni prsten i srećna otrča kući. Sigurno je mislila da ga je talas vratio, ne sluteći šta su sve za nju učinile dobre morske životinjice. Prsten na morskom dnu je bajka. Bajke su duge priče, u njima se pojavljuju nestvarni likovi, vještice, zmajevi, vilenjaci, čarobnjaci, životinje i ljudi koji imaju moć i nestvarni događaji. Bajke mogu biti umjetničke i narodne. Umjetničke bajke su one kojima znamo ime pisca, a narodne su nastale u narodu i ne zna im se pisac. Bajke većinom imaju srećan kraj u kome dobro pobjeđuje zlo. Svaka bajka ima ustaljeni početak. Bilo je to nekada davno, živjeli su nekada srećno i ustaljeni kraj. Živjeli su do kraja života. Molim vas da odgovorite na sljedeća pitanja. Šta je radila djevojčica na obali mora? Zašto je djevojčica tužna? Kuda je voda odnijela prsten? Ko je čuo njen plač? Nabroj koga je sve posjetio jež u morskim dubinama. Ko je prvi ugledao zlatni prsten? Gdje se prsten nalazio? Zašto pauk ćuti? Je li ne vidi prsten na svojim udaljenim nitima ili hoće zlatan prsten samo za sebe? Ko je djevojčici vratio prsten? Djevojčica je mislila da joj je prsten vratio talas. Tako je. Nabroj učesnike lanca dobrote u morskim dubinama.